Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan pressing. Danas je službeno počelo obilježavanje Dana općine Sibinj. I ove godine priređen je bogat program, a više o programu, ali i stanju u općini Sibinj, reći će nam naš večerašnji gost, naravno načelnik gospodin Josip Pavić. Dobro nam došli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, možemo prvo početi nekako od tog povoda. Malo smo pogledali evo program obilježavanja Dana općine Sibinj. Ne samo Dana općine Sibinj, naravno. Ponovno bogato, raznoliki sadržaj i nekoliko dana. Nekako smo se svi poželjeli nakon ovih korona godina evo da se to vrati u normalu. Kod vas, čini mi se, se vratilo u normalu. Pa je, evo, nakon dvije godine, u biti kad smo imali sve, u biti samo ono, doslovno u pola sata smo sve to odrađivali protokolarno, sad se evo vraća nekako normalno i tako da smo ove godine se odlučili za 4 dana, budući da mi uz dan općine obilježavamo i 88. obljetnicu sibinjskih žrtava, a ujedno i dan općine i dan škole naše, koja također nosi ime Osnovna škola sibinjskih žrtava. Predali smo 4 dana tako zajednički. Evo, večeras počinjemo sa prvim danom. To je prezentacija filma Zapovjednici sajmišta. Biće zanimljivo poslušati i pogledati dokumentarni film koji je u režiji jedne udruge iz Vukovara, gdje će biti i gost večeri popularni takozvani doktor Ivan Anđelić, hrvatski branitelj koji je puno dao obola svog u obrani Vukovara i sajmišta, pa će on evo malo objasniti kako je to sve bilo. Bilo je 5 zapovjednika, no međutim svi 5 su nažalost poginuli, on je preživio. Tako da evo pozivam također i večeras Mišane da dođu popratiti taj dan. Sutra, znači u petak, imamo onaj naš službeni dan gdje obilježujemo dan općine i dan škole. Gdje će, evo, već u 10:30 ćemo položiti vijence na spomeniku sibinjskim žrtvama. Onda 10:45 će biti vijenci na spomeniku hrvatskim braniteljima ispred crkve u Sibinju. Onda ide sveta misa u 11 sati, a nakon svete mise svi onda odlazimo u školsku dvoranu gdje će biti upriličen jedan dječji evo, kulturni program, a nakon toga evo i pozdravni govori gostiju. Onda imamo subotu. U subotu smo se potrudili zajedno sa našim kudovima. Imamo, hvala Bogu, možemo se pohvaliti, imamo 4 naša kuda. Kud Odvorci, kud Tomislavi Sibinja, kud Šokica iz Slobodnice i kud Slavonija iz Gornjih Andrijevaca, koji će nam evo prirediti jedan kulturno-zabavni program. A kao goste smo pozvali ove godine kud Ukrajine Slavonskog Broda, tako da smo evo njihove godine pozvali da nam evo upriliče našu manifestaciju. A nakon tog kulturno-umjetničkog programa uslijedit će i koncert za evo sve posjetitelje Ivana Zaka, gdje se evo nadam se da će evo sve lijepo proći. A u nedjelju, znači 4. dan, imamo tradicionalni polumaraton. Mislim da je polumaraton stvarno zaživio onako kako smo mi to željeli. Po danas sadašnjim nekakvim evo procjenama koliko su nam se ljudi prijavili, bit će oko 460 trkača u samome cilju, tako da oni će se pridruživati iz sa nekakvih punktova. Netko će tržati cijelu dionicu od 21 km, netko možda malo manje, ali evo nadam se da će biti jedna lijepa slika u samome centru Sibinja oko 5 sati u nedjelju kada oni dođu. Uistinu, evo, vratili su se i zabavni, i sportski, i ovi edukativni, naravno, sadržaj za sve generacije, za svakog ponešto. Međutim, evo, zadržimo se na početku zapravo na sutrašnjem danu, kada vjerujem da će biti nekako najsvečanije to obilježavanje. Uvijek je nekako, evo, dan općine prigoda da se nekako rezimira, da se podvuče crta pa da se malo pogleda što je ostvareno od onog što je trebalo biti ostvareno, što se planira za budućnost. Pa evo, nekako, pretpostavljam da ćete i vi ići u tom smjeru, da ćete nekako izrezimirati ovu zadnju godinu evo u općini. Što je obilježilo zadnju godinu? Pa je, dan općine je uvijek kada načelnik podnosi nekako ovo izvješće. Kažem, bilo je to puno toga, kažem, od evo asfaltiranje nerazvrstanih cesta, ne znam, u Slobodnici smo uspjeli čak 2 nerazvrstane ceste asfaltirati, ulica Đurine i ulica Ribarska, gdje smo u Gromačniku uspjeli završiti stazu
u kilometar i 200, mislim da je završena, tako da smo spojili u biti Gromačnik i Gornji Andrejevce sa gotovo 7 km staza, gdje je stvarno uistinu zanimljivo da evo ljudi su krenuli i šetati i voziti i bicikla, tako da smo evo i tu stvarno zadovoljni. Izgradili smo mrtvačnicu u Grgurevićima, znači prva mrtvačnica da je evo nakon toliko godina izgrađena. Odmah smo i oko groblja i ogradu odradili. Tu je mnoštvo tih nekakvih, ja kažem, u ovoj godini prethodnoj gotova mi je programska perspektiva i onda svi mi čekamo neke nove natječaje. Nažalost, njih sada baš nema. Ono što ima, to je nešto sitnije, tako da Bila je tu masa stvari, znaš, kroz udruge gdje smo, evo, ne znam, vatrogascima rješavali, ne znam, vatrogasna vozila, u svim naseljima mjesne domove gdje smo uređivali. Tako da godina je onako, ja kažem, prošla. Možda nema nekakvih velikih projekata jer nema ih nigdje, ili netko tko je dobio, oni su dobili sad, ne znam, neke općine, vidio sam da su dobili dječje vrtiće u koje nisu imali, mi smo završili, funkcionira, radi, tako da čekamo sad svi evo programsko razdoblje novo koje će biti, mnogo nade ulažemo u to, ali moramo biti oprezni, malo prije smo pričali da bit će to opet negdje u ovim omjerima, jer puno se najavljuje velike, puno milijardi eura, no međutim, kada to malo preračunate na 500 lokalnih jedinica, nije to baš tako velika sredstva. No međutim, mi smo tu da se trudimo, radimo dobre projekte i da se potrudimo da oni prođu. Vi ste velik dio posla svakako odradili još u prethodnoj financijskoj perspektivi. Ušli ste tu spremno, imali ste priređene dokumentacije, ideje, išli ste na natječaje, sve to prošlo. Evo, spomenuli ste dječji vrtić. Zapravo mislim da je dovoljno doći u centar Sibinja da se vidi koliko je odrađeno i što je odrađeno, naravno ne samo u centru Sibinja. Što je vama zapravo sad evo nekako za ovu perspektivu i ostalo od prioriteta kad govorimo o nekakvim velikim projektima? Vi ste jako puno toga već odradili. Evo, što bi se trebalo još? Pa je, dosta se toga odradilo, međutim uvijek ima prostora. Mi sad imamo gotovu dokumentaciju, na primjer, za izgradnju vatrogasnog doma u Sibinju, gdje evo ja kao načelnik i mi kao općinsko vijeće i općina mnogo ulažemo u zaštitu i sigurnost naših sumještana, gdje želimo biti sigurni da naši mještani budu sigurni, da ne daj Bože da se nešto desi, da će vatrogasci uistinu doći kroz koje minute do njih. Tako da imamo gotovu dokumentaciju za vatrogasni dom. No, htio sam napomenuti kod tih projekata. Znate kako vam je to baš zanimljivo kada napravite projekt i vi sada, ne znam, priključite, znači imate gotovu projektnu dokumentaciju, vi sad kažete taj vatrogasni dom će se priključiti na plin, na primjer, no međutim u natječaju kad izađe baš mora biti na pelet. Znate, tako da malo kada je to ovako, kad malo dublje uđete u te projekte, odnosno natječaje, vidite da tu ima svega kao i nekakvih, ja kažem, i pogodovanja, vjerojatno, jer nitko nema tu informaciju da će baš morati biti na pelet, jer kažem, onda vi napravite cijelu dokumentaciju i sad vi dok promijenite dokumentaciju, to prođe pola godine, prođe vam natječaj. Tako da moramo biti oprezni oko tih stvari. No međutim, imamo mi još u općini ideja i evo sad smo i sa dogovoru sa našom osnovnom školom gdje će nam dati jednu parcelu odmah pokraj škole gdje će biti jedna lijepa parcela gdje možda danas sutra budemo htjeli napraviti jedan starački dom ili tako nešto gdje bi mogli napraviti još jednu ustanovu. To nam je nekakva želja, tako da imamo u našoj općini da imamo sve onako pokriveno, jer kažem, brdo će imati potrebu i za takvim stvarima. Ljudi već me i kontaktiraju i pitaju. To nam je želja, a vidjet ćemo što će se sve moći financirati, kažem, kroz te projekte. Imamo čak i zamisao jedno za kao jedan poduzetnički centar mali, gdje bi mladim poduzetnicima ustupili evo prostorije za njihovih prvih 5 godina možda rada. Tako da imamo dosta ideja, no međutim ne smijem ni previše izlaziti van s tim, jer jednostavno nekakva konstrukcija tog novog programskog razdoblja je napravljena, no međutim
srž se još ne vidi, tako da jednostavno moram biti oprezan oko tih stvari, tako da nešto smo već, evo kažem, počeli i raditi, ali sve onako stihijski dok ne vidimo nekakve obrise tog programskog razdoblja, da znamo u što ćemo se baš konkretno upustiti. Tako da imamo dosta zamisao još, zamisli, ali evo vidjet ćemo kako, na koju će sve to stranu i otići. Jako mi je drago što ste to spomenuli, zato što često nekako, evo, vjerujem i žitelji u vašoj općini, oni vide ono konkretno kad nešto bude izgrađeno, kad prva lopata se, što kaže, se zakopa, a ne vide ovaj posao koji prije toga prethodi, a svi zapravo načelnici kažu isto, jako puno je to posla i jako puno zapravo ovisi o tom koliko jedan načelnik ima dobar tim, ima dobre ljude koji to već sad znaju raditi i koji to hoće raditi. Da, je, morate imati dobar tim i morate biti oprezni u cijelom tom planiranju, jer da bi jedan projekt napravili europski, treba vam sigurno 2 godine od početka do kraja. I to da sve ide onako glatko. Tako da, a naš mandat je 4 godine. Tako da, nedavno sam bio u Austriji kod jednog kolege i kod njih su mandati u lokalnoj zajednici 6 godina. I ja sam njemu rekao da sam već drugi pol mandat. On kaže, to je super, kao vi morate biti toliko ustranje rade, da vas ljudi stalno prepoznaju. Tako da, kaže, ja sam sad imao izbore i sad sam 6 godina kao miran. Mm-hmm. Tako da treba stalno, kažem, biti ustrajan u tome što radi se. Tako da, ali evo, nekako nadam se da se i vidi kada se dođe u našu općinu, vide se promjene u zadnjih nekoliko godina. Trudimo se onoliko koliko s proračunom možemo to isfinancirati. Naravno, imamo tu pomoć i od naših ministarstava. Oni jesu manje financijske sredstva, no međutim nama su uvijek dobrodošlo, tako da proračuni, inače izvorni proračuni od lokalnih zajednica ovdje u Slavoniji su i dosta mali. Kada malo pogledate more, kada malo pogledate Slavoniju, to je neusporedivo. Tako da, evo, vjerujem da naši mještani vide da se trudimo onoliko koliko možemo našim mogućnostima. Koliki je proračun za ovu godinu? Pa proračun za ovu godinu je 4.800.000 eura. Ali ja kažem uvijek, proračun je zbir želja. Mm-hmm. Tako da mi smo u njega stavili dosta tih projekata. Mi, na primjer, sad evo, sve općine čekaju projekt za žele. Na primjer, tu se isto dosta sredstava povuče. Jedva čekamo da krene, da naše i osobe starije životne dobi dobiju ovu pomoć koja bi trebala. Mislim da bi ove godine trebalo biti na 3 godine. Tako da evo, svi da to čekamo. Imamo tu dosta projekata, no međutim, nekakav projekt kad krene, onda on prelazi u drugu godinu, tako da ti proračuni ne budu, ne budu toliko koliko jesu. Mi smo onako uvijek to realno stavili, no međutim, naša izvršenje bude oko 88-90%, tako da to je isto ok, no međutim, imate i puno manjih općina koje imaju baš velike proračune, no međutim, to je samo, ja kažem, za papir, jer treba biti realan, znate ono što imate, s čim raspolažete i ono što bi mogli, ako krene taj projekt u toj godini, što bi mogli realizirati. Tako da mislim da smo realni, tako da evo, vidjet ćemo kako će se završiti. Rekli ste, želje su jedna mogućnost i naravno drugo. Da. Moram vas pitati, evo, i dosta smo pričali o tom zapravo projektu uređenja, recimo, Petnje. To nekako lijepo bi možda staviti u kontekst toga koliki je vaš proračun. U takve projekte jedna općina ne može, naravno, ulaziti bez nekakvih sufinanciranja, bez nekakvih drugih izvora, naravno, da, financijskih. Evo, što je s tim? Hoćete li dalje ustrajati zapravo da to treba ići? Hoćemo. Ustrajat ćemo na uređenju našeg prirodnog, ja kažem, bisera. U biti, ja sam uvijek razmišljao o toj Petnji, no međutim, jedan natječaj koji je bio, no međutim, na koji nismo mi mogli ni znati da će on izaći, to je iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje je bilo baš za takve stvari, on je izašao i trajao je samo 3 mjeseca, no međutim, vi da bi napravili sve ovo što smo mi zamislili, trebate imati i građevinske dozvole, tako da, ja se nadam da će takav natječaj još nekada izaći u ovom programskom razdoblju i zbog toga smo krenuli. Znači, napravili smo jedno idejno rješenje sa tvrtkom MFO iz Zagreba, jedna mlada ekipa arhitekata koji su stvarno bili oduševljeni kad su došli na Petnju, nisu znali da postoji. Kad su vidjeli, rekli su, ove radne zemlje. Tako da, što smo mi tamo zamislili? Zamislili smo jedan interpretacijski centar koji bi bio kao biti muzej ribe. Tamo bi napravili prostorije za naše ribiće, napravili bi jednu malu kongresnu dvoranu, tako da bi to sve bilo s pogledom na samo jezero, jedan mali restoran vjerojatno, i onda ove popratne sadržaje, bungee jumping, zip line,
paintball jungle i takve neke stvari. I jedna zanimljiva stvar je jedna kao šetnica kroz krošnju drveća gdje bi vi šetali na visini od 30 metara. Tako da smo to lijepo osmislili i onda smo mi zvali i Hrvatske vode i Hrvatske šume koji gospodare i sa vodama, a Hrvatske šume sa šumama, gdje smo im prezentirali taj plan jer nismo željeli ići u bilo šta drugo, a da ne pitamo njih, jel tako? Tako da oni su bili isto oduševljeni tim projektom, rekli su da ćemo suglasnosti sve što bude potrebno da će dobiti. Naravno, tu će se ići što više na prirodne materijale, na drvo, jel tako? Tako da neće tu biti puno neke betonizacije osim same zgrade koja bi bila interpretacijski centar. Tako da to bi mi baš bila želja nakon da u programskom razdoblju jednom da uspijem započeti neke dijelove. To ćemo napraviti na jedno 5-6 građevinskih dozvola, pa ćemo ići korak po korak. Da, pa ćemo, ja vjerujem da je ono stvari. Onako kada malo pogledate i te slike, možda onako izgleda i futuristički, možda kao nemoguće, ali ja vjerujem da prošao sam dosta toga od početka u općini i bilo je dosta nemoguće stvari pa se sve riješilo. Mm-hmm. Tako da vjerujem da će biti tih natječaja. U biti u natječajima će to sve i ovisiti. A mi ćemo napraviti, evo kažem, projekte i vjerujem da ćemo se jednog dana moći usvrniti i pogledati da je to evo i završeno za nas. To su naravno projekti koji svi veliki projekti traju neko vrijeme, međutim evo kad gledamo dugoročno, vi očito gledate dugoročno, to bi učinilo čuda zapravo za turističke potencijale, jer znamo zapravo već da je recimo biciklizam kod vas jako lijepo ide, a međutim uvijek fali nekakav taj dio sadržaja da zadrži ljude, a to bi upravo riješilo evo. Pa je, da, mislimo da je naša općina stvarno turistički potencijal kad krenemo prvo od petnje, a onda evo i od drugih dijelova naše općine. Imamo taj brdski dio koji je prekrasan dio, tako da evo sad smo u suradnji sa turističkom zajednicom stavili i 3 bike stop postaje, znači za bicikliste, a imamo tamo odmah i stanice za popravak, tako da to su stvarno biciklisti lijepo prihvatili i dočekali, gdje kada prolaze kroz našu općinu, kroz bilo koji dio naše općine mogu evo stati, odmoriti, napumpati gume, popraviti bicikli, tako napuniti mobitel, tako da stvarno smo baš jednostavno, mislim da će se evo kroz sljedećih 10 godina i cijela Slavonija, tako i nadam se i moja općina, turistički razviti, a na nama je da damo sadržaje. Naravno, ima tu i privatni sektor. Sada evo, i u Sibinju ima jedna osoba koja je otvorila OPG gdje ima jahanje konja. Tako da, jednostavno, kada vam netko dođe na dan, dva u vašu općinu, da on dan, dva ima negdje nešto obići. Petnja, jahanje, ne znam, dobra klopa, negdje pojesti. Tako da, jednostavno, mislim da će i sad Baranja odradila svoje, ja kažem, prije 10-15 godina. Vjerujem da lagano to dolazi i kod nas, dosta ima kuća za odmor, već vidim da ljudi rade. Tako da mislim da imamo turistički potencijal. Najveća smo općina, blizu smo autoputu, tako da ako vi imate dobru ponudu isto čovjeku iz Zagreba otići ili do Gorskog Kotara ili do Slavonije, sat i pol tamo, sat i pol tamo, morate dati jel tako ponudu, tako da kako na pojedincima, kako na našim sumištanima, OPG-ovima, tako i na nama, red je da damo nešto od sebe, da damo tu ponudu tako da nam evo ljudi počnu dolaziti u općinu. Evo, spomenuli ste, imate najveću općinu u Brodsko-posavskoj županiji, veliku, lijepu općinu, međutim, ja vjerujem da to dolazi, nažalost, evo, s problemima za vas. Teško je ulagati u tako veliko područje, puno naselja, rekli ste, sad imate brdski dio, imate ovaj tu bliže Slavonskom Brodu. Komunalna infrastruktura, kako tu evo stvari stoje? Pa gledajte, tu moramo znati što spada od komunalne infrastrukture u nadležnosti općine, a što u nadležnosti, na primjer, javnog isporučitelja za vodu, za kanalizaciju, takve neke stvari. Mi kao općina, u biti to je veliki problem jer smo velika općina, raštarkana općina, imamo i taj brdski dio. I onda u našoj nadležnosti, na primjer, nerazvrstane ceste i oko toga se trudimo da svake godine evo i ceste i staze da to stvarno odrađujemo. Ima puno toga, javna rasvjeta. No međutim, evo na primjer imamo problem sa vodom i sa kanalizacijom, no međutim to je sve u sklopu ovoga projekta Brod 2. No međutim, tu naše ovlasti staju.
A naravno da čovjek koji nema vodu u 21. stoljeću, normalno da će biti ljut i na načelnika i na sve žive, ali on prvo vidi mene, ali tako ne vidi, ne zna on da treba, da to je veliki projekt. Mislim, stalno pokušavamo objašnjavati. Mislim da tu više ni vodovod nema više ingerenciju. U biti vodovod vodi cijeli taj projekt i oni su ga kandidirali. Sad imaju nekakve male, samo kažu, izmjene. Mi kao načelnici još ne znamo što će biti s tim projektom. Iskreno se nadam kao čovjek i kao načelnik da će taj projekt brzo krenuti. Što znači brzo? Godina, dve, ne mogu to reći. Znači, jer me ljudi stalno pitaju, no međutim, on će se financirati svakako iz europskih fondova, no međutim, evo, svi već evo, dugi niz godina čekamo. U biti ljudi smo evo, zvali da to potpišu i sve suglasnosti, jer to je bio stvarno jedan veliki kompleksan projekt koji je sada već preko više od pola milijarde kuna već prešao iznos, tako da moram vjerovati da će on biti riješen. I vjerujem i u vodovodu, no međutim sve negdje u ministarstvu i sada iz kojeg fonda, kako, kad krene ovo programsko razdoblje, iz čeg će se financirati, kažem, evo, ja osobno nemam informaciju, nemaju ni drugi načelnici, ja mislim da nemaju baš ni u vodovodu previše informacije, ali evo, moram vjerovati jer toliko smo truda svi zajedno dali u taj projekt da jednostavno moramo vjerovati da će on krenuti. Ali u biti sad ono, kad malo vratim film, vidim u biti koliko smo i sam, koliko budeš naivan kad, ne znam, potpišeš prvo jedan ugovor, drugi, onda ti misliš to sad ide nekakvim tijekom, no međutim, to totalno ode u drugom nekakvom smjeru. Jednostavno, rekao sam, dok ne vidim bagere, ne vjerujem, ali imam veliku nadu da će se to realizirati. To se mora realizirati. Mislim, 21. stoljeće smo o čem pričamo, tako da... Ali evo, kad pogledate, imate u gradu, u centru grada imate neka mjesta gdje nemaju vodu, a kamoli evo mi po naseljima. Ali kažem, velika smo općina, puno bude problema, ali evo, iz našeg skromnog proračuna, kažem, mi uspijemo nešto rješavati, ovo što je u našoj nadležnosti, ceste, rasvjeta i takve neke stvari. Puno se oslanjamo na te evropske fondove. Šta će biti sad u ovom programskom razdoblju? Svi čekaju načelnici, tako da imamo projekata dosta spremnih i za ceste i za rasvjetu. Sad smo dobili 70.000 kuna iz nacionalnog plana oporavka otpornosti upravo za rasvjetu, gdje ćemo evo, u svim naseljima napraviti dokumentaciju za izradu nove javne rasvjete, tako da kroz godine će to stvarno sve lijepo iskristalizirati, ali evo kažem, meni osobno je najveća evo, ovaj trn u oku, taj projekt Brod 2, gdje jednostavno vodu i kanalizaciju, ja kažem i kanalizacija, ajde ide, ali voda, da naše mjesto nemaju vodu, tako da, ali jednostavno ne ovisi o nama, znači država je to sve stavila na javne isporučitelje, tako da od 2013. godine općina ne može potrošiti ni kunu za produžetak neke vodovodne mreže. Jednostavno, nemamo tu više ingerenciju. Znači, treba će još strpljenja malo. Pa treba će, da. Kažete, skromni proračun, međutim, evo, takvi su kakvi jesu. Uvijek se tu uspije zapravo nekako, evo, dijeliti, rekli ste, dio i za komunalnu infrastrukturu, dio za nekakve projekte, sufinanciranje projekata. Međutim, naravno, evo, i za mjere. Zovemo ih demografske mjere, međutim, evo, ne znam koliko one zapravo imaju utjecaja na tu nekakvu demografsku sliku u jednoj općini. Međutim, ja vjerujem da žiteljima svaka mjera, svaka pomoć dobro dođe. Kako kod vas izgleda taj nekakav evo, paket usmjeren što onim najmlađima, što onim starijima? Pa ja kažem, imamo mjere od kad se rodite pa do fakulteta, što se kaže, do stipendiranja. Ali ovaj, ono što je zanimljivo i što treba istaknuti, to su ove mjere za mlade obitelji, mjere za poduzetnike i evo od nedavno imamo i mjere za poljoprivrednike. Tako da evo, izuzetno sam ponosan na te mjere jer nikada to prije nije bilo, ali naravno svi su sada uveli. Ali lijepo mislim da dođe svima ovaj, kad im sjedne 2000 eura ili ne znam nekakva pomoć kada kupite kuću, zemljište ili ne znam kada ste poduzetnik, otvorite nekakav svoj obrt ili evo sada poljoprivrednici gdje njima financiramo i njihove projekte koje apliciraju za europske programe. Tako da vjerujem da im je drago kroz njihove razgovore. Pa i imamo i dosta mjera i za mlade obitelji gdje nam ljudi dođu u općinu. Tako da naš položaj je dosta dobar općine. Tako da blizu smo i gradu. Tako da vjerujte, ugodnije sad živjeti i na selu gdje imate nekako i svoje dvorište i mir, a do grada ste za 7-8 minuta, tako da možda prije nekad iz sela dođete do grada nego ovaj, iz nekog dijela malo daljeg gradskog, tako da
tako da nadam se da su svi zadovoljni. Imamo mi i tu naši dječji vrtić, za koji također, sad kad ste govorili o proračunu, gdje jedan veliki dio sredstava također ode na dječji vrtić, znate, sve su to ustanove koje iziskuju, naravno, gdje ne može biti samo održivo takve ustanove, tako da, ja kažem, brzo se taj proračun razdijeli i puno udruga, 40-ak udruga, znate, puno tih mjera imamo od plaćenih karti, od studenata, od rođenja djeteta, tako da više ni sam, vjerujte mi, nekada ne znam što sve financiramo, ali drago nam je da možemo uvijek iznaći nekakva sredstva. Kažem, nisu ona neka prevelika, ali uvijek nije bilo da nismo našli rješenje za nekakve, evo, za nekako financiranje koje je bilo u potrebi. Evo, prošlog tjedna smo imali emisiju na temu APN-a, pa evo, gost nam je rekao zapravo kako upravo recimo općina kao što je općina Sibinj, možda na prvom mjestu čak općina Sibinj, zapravo mjesto koje je sve poželjnije upravo mladim obiteljima. Evo, spomenuli ste sad blizinu grada Slavonskog Broda, što znači i blizina nekakvog radnog mjesta, naravno potencijalnog. Jako lijepo sve to izgleda u općini. Kažem, uistinu zapravo nudite sve ono što bi jednoj mladoj obitelji što bi trebalo, što žele, zapravo imaju na jednom mjestu. Sad, čak i da ne govorimo o tim mjerama, uistinu sve što treba tu, evo, imaju. Pa je, imate dječje vrtić, imate školu najveću u županiji, imate ugodno okruženje, dobre ljude, nadam se da su to sve već prepoznali. Tako da mi stvaramo, kažem, nekakve preduvjete da bi oni ostali kod nas. Mi se trudimo, ali naravno banke su te koje opet, ja kažem, utječu na te stvari. I u Sibinju sada već kuću kupiti, ne možete kupiti za male novce, znate, tako da sve to dolazi, evo, i kod nas, ja kažem, i sve se to valjda naplaćuje pod navodnicima, i blizina i blizina i komfor nekog življenja, tako da morat će se i sada i u Sibinju dosta izdvojiti sredstava da bi kupili u biti i kvalitetnu kuću, odnosno kvalitetan plac ili staru kuću. Danas staru kuću ako kupite, u biti maltene morate srušiti da bi napravili novu, jer ono što je dobro je već se kupljeno, tako da, ali evo, nadam, drago nam je da pokušavamo i da su to ljudi prepoznali, da nam dolaze u našu općinu, na primjer, Slobodnice, kad dođete do grada vam je 3 km. Mislim, to je stvarno blizu, tako da zato smo, evo, tu, kažem, da stvaramo te uvjete bolje za živjeti. Evo, kažem, nadam se da uspijevamo. Na stranu sad s tima kojima dolaze, koji doseljavaju u općinu Sibinj, svakako stvarate uvjete i za one koji su već tu da ne odlaze. Evo, nažalost, popis stanovništva je pokazao to što je pokazao, koliko je to točno, sad u to nećemo ulaziti. Međutim, evo, nekako situacija je takva kakva je, možemo se samo nadati zapravo da slijedom svega ovog što načelnici uistinu jako puno rade, ne samo u vašoj općini, nego i drugim općinama, trude se uistinu stvoriti evo što kvalitetnija mjesta za život, da će ta slika, ako ništa drugo, ostati takva kakva je, ili evo, kroz godine možda kad gledamo dugoročno, biti nešto bolja. Pa je, mislim, o popisu bi se dalo razgovarati. Čak sam i ja bio slao jedan dopis u taj centar za statistiku. No, međutim, oni rade po jednoj metodologiji gdje su nam rekli da kada su popisivali osobe, pitali su, znači to je isključivo pitanje, da li osoba živi godinu dana neprekidno na adresi. Neprekidno. Znači, a vi imate ljude koji vam odu u Njemačku 2-3 mjeseca pa budu kući, tako da oni su sve te ljude doslovno izbrisali. Znači, te ljudi postoje i osobno je u zadnjih 5-6 godina policijskoj upravi pošaljem dopis koliko imam prijavljenih osoba i to je uvijek oko 7200 stanovnika, tako da je to puno više nego ono što oni imaju službeni. To je gotovo 2000 sada stanovnika, da imate 1300 evo, više stanovnika, tako da te popise, to nije realno. To nije realno. Ali evo, kažem, tako je kako je, ne znam kome je to bilo u interesu da tako bude malo ljudi, jer dosta je to brzo i odrađeno u samo 2 tjedna, tako da su to prebacili na same lokalne jedinice. Svatko od nas u selu zna gdje ko živi, koliko ima stanovnika u kojoj kući, tako da, ali evo, ne možemo valjda utjecati protiv tih, kažem, evo, nekih većih.
Utječe to sve također i na nas kada malo to vidimo. Kad s jedne strane se vi trudite, vidite da ima manje ljudi. Normalno da ljudi su uvijek odlazili. A nama je, meni je kao načelniku je drago da nam neko i dođe. Znači, tako da to mi je nekako zadovoljstvo, kažem, kroz godinu kad radiš, kad se dođu ljudi prijaviti u općinu, kažem, mi smo kupili tu kuću, došli smo, ne znam, iz nekog drugog mjesta, iz druge županije. Bude vam drago, jer naravno imamo i Đuru Đakovića ovdje, tako da malo se to kreće. Sad smo dobili i novu tvrtku ovdje u našoj poslovnoj zoni u Slobodnici, tako da dolaze ljudi, nešto se pokreće, tako da nadam se da su ove malo bolje vremena. Evo da idu neka bolje vremena, ali kažem, malo u školi vidimo koliko se djece upisuje. Mm-hmm. Znači, tako da, na primjer, dječji vrtić nam je prepun trenutno, je li tako? Ali pokazatelji u osnovnim školama pokazuju da ima sve manje djece. Razumijete? Ima stalno manje prvašće. Tako da, stalno smo negdje tu. Imamo sa župnicima, gledamo koliko je ljudi umrlo ove godine, je li tako? Onda vidimo koliko se u općini, koliko se rodilo. Tako da, stalno smo negdje tu, kako ste i najveći, to vam je jednako i dobro i loše, tako da ima svega, znate, tako je. I dolaze i odlaze i bude svega, tako da, ali evo, kažem, trudimo se da budemo neka sredina, što se kaže oko toga. Tu ne možemo baš puno utjecati, možemo dati evo nekakav svoj obol u sklopu, evo kažem, proračuna, ali naravno da ne možemo previše utjecati. Čak ako gledamo te podatke popisa stanovništva, u svakom slučaju ste najmnogobrojnija općina. No. Uistinu jedna živa općina, evo možemo malo pogledati kako izgleda stanje nekako kroz godinu. Imate jako puno manifestacija, rekli ste i sami, imate jako puno udruga, a da nema ljudi, vjerujem da ne bi ni tih udruga. Bilo nekako što se tiče tog društvenog života u općini, uistinu jako puno toga se radi, jako puno toga se događa kroz godinu. Pa je, ja kažem da je u biti, da sam i stvarno zahvalan svim tim predsjednicima udruga koji žele danas se raditi, jer znate kako je, u gradu vam je, na primjer, možda nešto teško realizirati sa ljudima, jer znate kako grad pa se raštreka, tako i općina naša velika, a stvarno bogata sa dobrim ljudima, puno manifestacija, puno udruga i stvarno ima jedna dobra sinergija gdje evo, od ljeta u Sibinju, na primjer, kad krenemo onda od nekakvih zimskih advenata, ovog onog, tako da u biti kroz cijelu godinu se živi, svi jednostavno u biti nema 2-3 mjeseca da nema nekakve manifestacije od odvoračke večeri, kukuruzijade, uskrsnog ponedjeljka u Slobodnici, tako da smotra folklora u Sibinju, fišijade, čobanijade, tako da ono svaki mjesec, sad pogotovo kad krene lijepo vrijeme, sad će biti i biciklijade sa novom udrugom imamo, tako da imat ćemo biti svaki mjesec. I onda kad vidite da to stvarno se selo živi, to vam daje nekakvu pozitivnu energiju da dalje radite. Jer, kažem, dosta je teško u velikoj sredini okupiti toliko ljudi. Kažem, mi smo blagoslovljeni što imamo tako dobre ljude, dobre predsjednike tih udruga koji stvarno evo, u svim manifestacijama, kako općine, tako njihove, sudjeluju i evo, daju nam nekakav, kažem, i vjetar u leđa i nekakvu pozitivnu sliku da svi znaju da je, ne znam, u Sibnju dobra fišijada, čobanijada, dobra klopa, da je dobra zabava, da je dobar kut, da je... Tako da mi je evo, drago da imamo dobre ljude, što se kaže. Sve se nekako znači zaokružilo. Evo, koliko općina daje žiteljima, toliko žitelji na kraju vrate pa, naravno, i općini. No. Nekako onda najprigodnije bi bilo da evo, i završim ovu emisiju sa nekakvim porukama za vaše žitelje. Evo, što im vi možete nekako obećati? Možda nećemo sadržati sa toliko obećanja. Evo, što im poručiti za sljedeći period? Evo, što im poželjeti zapravo za dan njihove općine? Ja bi evo, prvenstveno poželio čestitati dan općine Sib. Obljetnicu, 88. obljetnicu Sibinskih žrtava, naš dan škole svim učenicima. Želim čestitati taj jedan naš poseban dan gdje ga evo, na jedan dostojanstven način i obilježavamo. A naravno kao čovjek i kao načelnik mogu reći da će se evo, truditi i dalje raditi istim intenzitetom. Naravno u skladu sa našim proračunom i u skladu sa svim projektima, odnosno natječajima koji će doći. Tako da, evo, mene moji mještani znaju i vjerujem da su evo, to prepoznali kroz ovih 10 godina, tako da idemo samo nastaviti istim tempom. Mi vam želimo puno sreće u tom daljem poslu i hvala što ste bili naš večerašnji gost. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledatelji. Čuli ste, imate prigodu evo i ovog vikenda otići do Sibinja, blizu je. Bilo bi to sve za večeras. Pratite nas ponovno sljedećeg četvrtka samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.